počeli ste se baviti trčanjem i sad dolazimo do problema. Imate kokošje nogice, slabe nogice, slabi trup, nemate ništa što će vas nositi daljnjih kilometar, 2, 3, 10, 20, jel? Kako bi vam olakšao to trčanje, budem vam dao 6 vježbi koje možete primjenjivati da bi ojačali trup i vaše nogice ovako negdje vani u divnoj prirodi. Vježba broj 1. Prokleti čučnjevi. Vježba broj 2. Jednonožni iskorak. Vježba broj 3. Podizanje pete. Ona krvoločna vježba 4. Plank. Još da nema mušice komaraca. Sada kad sam se već umorio, imamo još i vježbu 5, a to su trbušnjaci. Imamo dvije verzije. A ova ležečka druga. I zadnja bi bila klasičan sklekić. Eto ekipica, to je 6 vježbica koje možete primjenjivati barem 2 do 3 puta tjedno da bi ojačali svoje kokošje i nogice koje bi bile možda danas sutra spremne za nekakve opasnije dužine trčanja. Tako da samo jako, samo hrabro, vježbajte, ne dajte se, vidimo se idući put, lijepi pozdrav svima. Bog!